Izložio sam idealnu momčad svjetskog prvenstva i uvjeren sam da će se većina vas složiti sa ovom ekipom. Na golu je nevjerojatni Unai Simon. Iako je Vozinja bio jedan od najljepših priča turnira, Unai Simon je osvojio zlatnu rukavicu i primio jedan gol tokom čitavog prvenstva. Na bekovima njegovi su narodnjaci Pedro Porro i Mark Cucurella. Jedini koji im se po meni koliko toliko približio bio je Kolumbijac Daniel Munoz. U obrani Pau Cubarsí, najbolji mladi igrač turnira, i Aymeric Laporte. Španjolska je imala jednu od najboljih obrana, tako da je teško izbaciti bilo kojeg od njih. U veznom redu je osvajač zlatne lopte Rodri i najbolji igrač turnira koji se na ovom turniru vratio u svoju najbolju formu. Uz njega je tu Jude Bellingham koji je kao vezni igrač zabio čak 7 golova. Da li će na idućem svjetskom, pošto neće biti Kane, najvjerojatnije on igrat špicu. A sa mojim kodom na Unisportu možeš uzeti brutalne kopačke i bilo koju nogometnu opremu po brutalnoj cijeni. Na desnoj strani je naravno Lionel Messi koji ima nevjerojatan turnir i koji je po meni sam odveo Argentinu do tog finala. A na lijevoj strani Michael Olise. Jednostavno ne možeš srušiti rekord svjetskog prvenstva po broju asistencija i ne biti u najboljoj postavi. Nadam se da nakon te sjajne suradnje sa Mbappeom će ga Real dovesti. Mbappe je najbolji strijelac turnira sa 10 pogodaka, također nezaobilazan. Posljednje mjesto u napadu, Kane ili Haaland. Ja bi čisto zbog povijesnog plasmana Norveške u četvrtfinale ostavio Haalanda.